Čau svima, u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako najlakše skinuti sliku. Znači, prvo ođete na Google i dodajte images ili slike kako ću vam pisati. Ukucate sliku koju želite da skinete, a ja ću jednu. Freerider. Evo, ja sam za jednu, Freerider 2. I kada ukucate, idete enter na tastaturi i sad... Izvinite. Ovdje imate da birate koju sliku ćete da skinete. Najjače uzeti nešto. Bike. Naprimjer, Freerider 2 bike. Ajde, ću uzeti ovo. I sad. Nemojte ulaziti ovako na sliku. Možete ići desni klik pa save. Image as, ili možete kliknuti na sliku pa idete prikaže originalnu sliku. Smanjite ovo, inače sliku ubacite ovo na desktop. Idete da je imate, jednostavno lako, a za ovo drugo kako, pokazat ću vam. Desni klik na sliku koju želite da skinete, save image as. Ovdje imate da vidite gdje ćete da skinete. Format birate i CV i skina vam slika. Naravno, ja neće sam skinao. To bi bilo to za današnji klip i vidimo se.